Lijep pozdrav svima, evo ovako jedan brzi video, danas nisam planirao snimati. Međutim, evo, vidio sam jednu zanimljivu vijest večeras na Dnevniku Nove TV, pa onda evo, zgodno je da se to ovako malo prokomentira. Naime, o čemu se radi? Kaže naslov, jeste li znali da znanstvenici razmatraju metodu za smanjenje globalnog zatopljenja? No, ta metoda, kaže, i ovdje je upitna zbog utjecaja na ozon. Sad, o kakvim se to znanstvenicima radi, možda su to ovi znanstvenici koji su se sastali, evo, baš ovih dana u Davosu, recimo. No dobro, kaže ovdje, iz UN-a razmatraju novu metodu ubrizgavanja aerosola u područje stratosfere, kako bi se umanjilo globalno zatopljenje. Malo sam googlao, stratosfera je znači područje od 10 km pa do 55, a avioni najčešće lete na visini od 9 do 11 km, putnički avioni. E sad, to ubrizgavanje aerosola, možda se to, kažem, evo već neko vrijeme radi, jer ono, vidjeli smo nekakve čudne pojave na nebu, zar ne? Naravno, mi koji pratimo to već neko vrijeme, dok nekim drugim ljudima to su samo nekakva glupa naklapanja, nekakve glupe teorije, no dobro, nebitno. Kaže ovdje, kako izgleda ta metoda? Kaže, prema toj metodi zasijavanje stratosferskog prostora aerosolom povećalo bi refleksiju sunčeve svjetlosti i tako smanjilo dotok energije sa sunca u zemljinu atmosferu. Znači, smanjenje dotoka energije sa sunca u zemljinu atmosferu. Pa bismo to možda mogli onako laički reći, zamagljenje sunca, zatamljenje, zaklon, kako god. A mislim, poanta je ta da se smanji dotok količine sunčeve energije na zemlju. Međutim, evo kako ovdje kaže, ta metoda je, kaže, upitna zbog neželjenih posljedica na regeneraciju stratosferskog ozona. E sad, što ako su oni to već počeli raditi, već i rade to već neko vrijeme, je li? Pa možda sada sve ove vremenske prilike i neprilike koje imamo, možda je to posljedica toga, kažem možda, ne znam. Ali, da, eto, ostavite vi ako želite vaš komentar, vaše mišljenje. Ali ono, ne bih se baš iznenadio ni čudio tome da se ovo već dobar, dugi niz godina ovakve akcije rade. Tako da eto, toliko za ovaj video. Hvala na gledanju i lijep pozdrav.